kada mi je trenernica jahanja rekla da sam malo jača. Nakon toga ja bih rekla da sam imala još neke momente kao potres mozga i nekako ozljedu koljena koji su me doveli do toga da dođem do svoga sporta koji mi je danas nekako jedna nit vodilja i što obožavam i što radim. Trud, rad i strpljenje će te uglavnom uvijek dovesti do cilja i da će to uvijek pobijediti talent. Znači, it's a marathon, not a sprint. Ja ću iskreno reći ljubav, jer ja obožavam ovo što radim. I iskreno, taj osjećaj nakon treninga, taj osjećaj PR-a na platformi, na natjecanju, jednostavno ništa drugo ne može zamijeniti. Podršku ćeš dobiti, ali kritike, meni su od jahanja još ostale kritike. Odgovoriti na te kritike ako su konstruktivne, jer nećeš očekivati da će te svi razumjeti. A opet s druge strane, ako je to samo čisti hejt, naučiš to koristiti kao gorivo za trening. Nisi jedina, ali to ne znači da si nebitna.